Ja sam poslao vama, predsjedniče, jedan mail gdje sam proteklih 5-6 dana dobio, znači, odgovor od institucije u kojoj ja nisam tražio odgovor, znači, to je Zavod zdravstvenog osiguranja, znači, oko, znači, ukidanja premije zdravstvenog osiguranja u iznosu od 20 milijuna. Ja sam u svojoj inicijativi od prije pola godine i više naveo da je to odluka Skupštine županije Zapadno-Hercegovačke narodne, naveo sam narodne narodne 6., 7., 9., 10. To sam sve naveo. Vi ste tu inicijativu mogli proslijediti u toj ured Zavodu zdravstvenog osiguranja, pa s ovom to vidim proslijedili direktorima domova zdravlja ili domovima zdravlja, s ovim očitima tu inicijativu. I evo, oni su se očitavali negativno tu inicijativu, da bi to destabiliziralo prihodovnu stranu, znači Zavoda zdravstvenog osiguranja i tako dalje. Pa su popisali ovdje kad je to uvedeno, ko je sve oslobođen, na koji način, da ima participacija, da su oslobođeni ovi oni, što mi sve to znamo, što mi to sve znamo i tako. I ovo je čak razmatrao na svoje sjednici 13.5. prije, znači nekih mjeseci, dva mjeseca, upravni odbor i rekli su da se oni slažu da se ovo žene ukida. Znači, ja sam mislio da to bude točka dnevnog reda, pa pošto ovdje ima dosta ovih nabacanih stvari, onako paušalno, vrlo paušalno, onda sam zatražio jednim dopisom koji ste proslijedili, vidim da neka odgovorna osoba iz Zavoda, nije to mora doći ravnatelja, mora zamjenik ravnatelja, mora neko iz ureda ravnatelja, neko iz upravnog odbora, ili tvorac teksta koji je potpisao ovaj tekst, tako je malo da popričamo na temu ovu koju su oni ovdje, odnosno koji se. Pa ću ja nekoliko stvari ministra. Ja tamo je kolega postavio ovdje pitanje, anonimno pismo i tako. Evo, znači, upravni odbor koji se ne slaže sa ovom inicijativom mojom u županiji Zapadno-Hercegovačkoj, broji 9 članova od kojih predsjednik upravnog odbora ima naknadu u mjesecu 650 kuna maraka, a članovi po 500. To je u županiji, ne samo županiji, to je u federaciji najveća primanja upravnog odbora ministra financija i ministra zdravstva. Znači, nijedan upravni odbor, niti jednog zavoda, Livna, Posavine, Zenice, Sarajeva, nema ovolike naknade. Niko ne umeša učestvala. Ovdje. Druga stvar, taj zavod je podijelio regres prošle godine 650 maraka, zakonska kategorija 495, znači 155 maraka porezni doprinosi, ako je to 21%, ali 155, znači to je 32 do 33 marke, znači podijelili su viška te pare. Ja se pitam, da li je to primjereno? Podijeliti tako višak i platiti doprinose, na ne onako baš ni male plaće, tamo je prosjek plaća 1400 nešto maraka, najveća je plaćena plaća 2850 maraka, da tražimo malo se u zdravstvu koliko su plaća od planu pismo, jer je to primjereno, a oni ljudi koji su poljoprivrednici pa uplaćaju sebi, ne uplaćaju onda neko bjelo registra. Oni koji su slobodni radnici, samostalni radnici, slobodni, koji uplaćaju godišnje proračun oko 500.000 maraka, pa oni koji imaju dobrovoljno osiguranje, ne mogu se osigurati, oni ne plaćaju ovdje zakon. Ovdje smo mi malo promijenili, zato ga volim da vidim to, mi smo promijenili ovdje, zamijenili smo ovo. Znači, oni trebaju biti na službi naroda i korisnika zdravstvene zaštite. Ovdje ministar ono prije plaćamo, u prošloj godini, znači u prošloj godini, oni su imali toliki priliv novca da nisu uspjeli rebalansima to riješiti. Prvi rebalans je bio 8.12. Vlada ga potvrdila 16.12. Narastao je na 57.587.000 sa 54. Drugi rebalans je bio 28.12. Vlada ga potvrdila 31.12. na 59.752.000. Odbar, taj koji je donesen 31.12. nismo mi zastupnik su uopće obavješteni. Vlada članku 1 proračuna županije Zapadno-Hercegovačke dužna obavijestiti znači, zastupnike u skupštini o financijskom planu, programu, rebalansu i tako. To je dakle, ovaj proračun, članak 1 zakona ja mislim, o izvršenju proračuna. I mi o tome nismo obavješteni. Da li u konačnici financijsko izvješće bilo tako da je zavod ima prihode od 60 miliona 770 tisuća maraka, a rashode od 55 miliona i 500. Od tih rashoda razlike tih nekih 6 miliona,
Milijon 600 tisuća maraka se stavio u rezervu, a ostatak su tamo za potrebe funkcioniranja zavoda. Bilo interesantno je bilo da vidimo šta je tu, šta se tu funkcionira. Jedna stvar, druga stvar. Dugovi prema ljekarnama ministre su 90 dana. Dugovi prema bolovanjima trudnica, prilike slaćaju se nakon 60 dana, refundiraju se nakon 60 dana. Zakon je tamo propisao članak 185, zakon socijalno, 184 socijalno zaštiti, koje u roku 30 dana znači, treba isplatiti te obaveze, znači poslodavcima za naknadu trudničkog bolovanja, ili koji je 70% od prosječno te plaće, koje plaće koje isplaćuju, ona može biti ili, maksimalno, znači maksimalno plaća isplaćena federacije. Malo sam se informirao. Ja sam onda bacio ovdje neke stvari, ali evo gospodine Tuki, recimo ovo što vi kažete, u prošloj godini su potpisana 4 aneksa ugovora sa domovima zdravlja oko dodatnih sredstava. Ljubuški i Široki Brijeg, ta 4 aneksa ugovora dom se prije oko 670 tisuća, Potočni Grude oko 480 tisuća maraka. Pored ono je redovne službe temelje ugovora koji su oni potpisali, znači poslodavaca zdravlja, o pružanju zdravstvenih služavanje zdravstvenih usluga, znači to je odluka upravnog odbora. Ministar i ta odluka upravnog odbora je gdje su ta bilo? Je li to u redu ili nije? Ja se pitam ako prebacimo domu zdravlja godišnje 300 tisuća maraka, vidim se tako, 294 posuće, 289 grude, šta korisnici zdravstvenih usluga za to dobivaju? Evo to je pravo. Šta mi dobivamo za tih mjesečnih 300 tisuća maraka? Šta dobijemo? To je pravo pitanje. Članak 47 zakona o zdravstvenoj zaštiti županije zapadne Hercegovine, stavak 2 govori, a i stavak 1 govori o dodjeli ugovora o pružanju za usluga zdravstvene zaštite. Tu je privatni sektor za nema. Ja ministar dajte li jedno, šta mi plaćamo, koliko je povod te jedne usluge, usluga jedna je bodova i koliko košta taj bod. To bi ja volio ovdje da malo pričamo, da je direktor tu, pa da vidimo je li možemo ili ne možemo ili tako. Evo, je li primjereno, recimo da ravnatelj doma zdravlja, šta je dom zdravlja, mala je institucija. Koristi se znači sa proračunom. Znači nije to profitna organizacija, pa javna ustanova, zdravstvena ustanova. Vozna služba u auto cijeli dan, rečenica, ide s njim odlinje, ide s njim na more, ide s njim u drvo. I potroša godina tog ravnatelja otprilike od pola svih vozila hitne pomoći. Otišmo mi, a što mi to? Znači, ako vozila hitne pomoći potroše sva vozila, potroše 4000 maraka goriva, ravnate sam sa tim svojim autom koji voza, potroše 2000 maraka. I on se ovdje potpiše, kaže, ne treba to. Jer mi zato plaćamo premiju osiguranja i participaciju. Zato sam htio predstaviti to bude točka dnevnog reda. Sa svim ovim argumentacijama. Znači ja bih volio sada mi s jednom komisija da kaže, zvon, koji su ti izreka da ravnatelj troši 50% vozila, goriva od svih vozila hitne pomoći, kojih je 5 vozača, dijaliza, ne znam i ostalo. Pa kad u mjesto, pa ćemo otići provjeriti tamo. Ne. Čim stoji? Ako ja to budem paušalno iznijem, onda ja, ne znam, kažem te mi čim hoćete. A ne kaže ministre, cijelu onu mola dešavanja koji lijekova ovdje koji su bili tako, hajde, prikriveni i tako dalje. Gdje, vi znam, gdje 17.1. ove godine, ipak Zavod zdravstvenog osiguranja uputio predmet cijeli koji je ispitao, pa je između ostalo kasnije dom zdravlja prošle za 12. mjesec njim uplatio 5 miliona 170 tisuća maraka, pa je ovdje sa ljekarom prebio te dugove 5 tisuća, ne 5 miliona, i da je to 17.1. upućeno MUP-u županije zapadne Hercegovine. Mi smo prošli put prije 2-3 mjeseca imali odgovor MUP-a, 28.1. Ja mislim da je Čuta pisao taj odgovor da vam nije za primjer bilo koja ustrojbena jedinica da nije ništa primjena. Ovdje nam neko ne govori istinu. Znači, zavod
čak i službene dokumente da je to poslao unutru, a nema informacije o stanju tog predmeta do 15.6. do to je 3. Nema informacije. Bojim se da ima unutar institucija kriminalnih koruptivnih radnji, jer što će se to vjerovatno dokazati. Nije problem riječi kao onom, nego su to problemi i tamo. A sad, ministre, u tom pogledu, jer samo na koju šifru je to propisio, te recimo koji su više, i kome je dostupna samo ta šifra, to je, mislim, onaj šifra, kako se zove, vidljivo samo mene. Ova šifra je namijenjena i mene zbog zavoda. Znači, tu šifru ne mrazi svako, nego samo jedno svoje poslovne podatke koji su imaju pacijenti. Evo, ja sam iznio nekoliko tih podataka iza kojih stojimo. I zato sam htio ovdje točka dnevnog reda, pa da kaže skupština nakon svega, da čujemo i drugu stranu koja kaže se ne slaže, gdje smo li to odlučili. Nije to uvijek bio da to bude to. Da vidimo mi, možemo li vidimo program to rada tamo u zadnjoj prezadnji, točno što imamo, rada ministarstva zdravstva, poboljšati kvalitetu i smanjiti to što imamo. Ovako i ministre, mi ćemo je poboljšati, mi ćemo, ja smatram da ordinacija čiji sam ja osnivač, već je sa vas i moja čerka, da pruža kvalitetne usluge, ne bi tamo došao. A takve ordinacije i ljudi nemaju pravo propisati recept. Moram to poslati nekom drugom i zapravo. I ministre, za vas još jedan, nova lista lijekova, skinute te gleto, vidim da je za zdravstveno osiguranje opsadno stanje na tu temu. Ne znam da li se vas neko kontaktirao, pa bi dobro bilo da se možda to koordinira. Ja imam nekoliko pacijenata sa neuralgijom nervnog tijelesa koji uzmem tegretol i mislim, ja sam ga dobro pogledao i da ga nema, ali mislim sam da je neka nešto. Evo toliko opaske na ovu inicijativu, ja ću ponovno predvodnje se predsjedniče skupštine, ću ja ponovno podnijeti inicijativu, a dobro bi bilo, nema ovdje predsjednika vlade, ali ovdje je zamjenik predsjednika ministra financija koji jako dobro razumije ove stvari, da točka dnevnog reda bude zavod zdravstvenog osiguranja, inače organiziranje zdravstvene zaštite i tako dalje, da to bude točka dnevnog reda, pa onda se popričamo, jer vidim i ovome programu rada, izvješće ovoga, izvješće onoga, jer nemamo izvješće dobro zdravstvenog osiguranja, čiji će proračun ove godine biti 70 miliona marka. To je bilo na kraju 21. 60, 70, 70, a ove godine su doprinosi puno veći, će sigurno 70 miliona marka. I mi ništa ne znamo gdje se to troši, šta se troši, evo, ljudi trebaju povećanje plaće, treba povećati plaće, ali da vidimo zašto. Da vidimo zašto. Šta imamo od toga? Šta imamo od toga? Da li je to samo ako paušalno neka nas ima na broju, a da vidim svoji pacijenti zadovoljni, zadovoljni. Ja imam pacijenata, ja ću vam reći misle, koji su, koji ne mogu dobiti voda kola hitne pomoći za prijevoz u bolnicu Mostar, da, gledajte neke štednje, ali pa sam vam za istih razloga sam rekao da imamo na to nekontroliranu, neprimjerenu, znači potrošiti goriva i sredstava, zavoda, svi u nas koji izdvajamo tamo, svi u nas koji tamo izdvajamo za zdravstveno osiguranje, za zdravstvenu zaštitu, a ne, evo to sam zaboravio ovdje, samo je htio sekundu presjeća, 174.000 maraka za pogrebe, kad umrli se pravili, nijedan to zavožen, pa u federaciji nema. Pa sam, nijedan, okej. Evo bio sam vas rekao, na ličnu prije dana. Šta znači ljudima tamo gdje sam bar? A šta mislite za 170.000 maraka, ćemo riješiti dijabetičare koji dobiju 128 maraka mjesečno, imaju 150 trakica i onih iglica, lanceta, a to ime za 3 mjeseca. Oni dobiju godišnje, znači 4 puta po 3 tako. E, to i ne može biti. Vi ministre znate, ja ne znam ko to tamo određuje, znači vi znate ko prima inzulin, da bi trebao, pa ne minimalno. Znači, svako pogleda taj uredi su 3 puta, glavni uredi 2 puta, među uredi, a što neko drži, znači to je 3 puta trakce, ne jedno. Znači, 90 trakica mu treba za mjesec dana, 270 do 3 mjeseca i najmanje uredi 200, ono je 150, sa tim 127 i 8 mara, kako je podruge sa zavodom. Šta mislim da ti 170.000 koje stvarno ne trebaju nikome, da je to podijeliti na takav način, osim onih
diabetičarima i evo, to je direktno za lijekove tamo koji se i plaćaju, nisu na privrednoj listi i tako da. Evo, hvala i dosta vam se. Što se ne je, ovo sve što je iznio, ja bih volio da može da stvari na papir ovo što se tiče goriva i transporta bolesnika prema sveučilišnoj kliničkoj bolnici i da to uputi na ministarstvo, Ministarstvo rada i socijalne skrbi. Znači ja poduzeti sve radnje što su u mojoj nadležnosti. Ja mislim da to nije baš tako kao što ste vi naveli. Druga stvar što se tiče cijena, što se tiče ovih odluka upravnog vijeća na temu dodataka novih u smislu davanja sredstava za domove zdravlja. To je na teret domova zdravlja jer se u protekloj godini za vrijeme korone povećali su se troškovi unutar doma zdravlja. Što se tiče laboratorijskih nalaza, reagensa i opreme, znate kakva je situacija što se tiče opreme na tržištu. Rukavice, samo banalan primjer, su oči 300% svoje cijeni, tako da su tako da je upravno vijeće doma zdravlja za zahtjev domova zdravlja. Upravno vijeće zdravstvenog osiguranja za zahtjev domova zdravlja podigla jednim dijelom aneksom ugovora sredstva za troškove održavanja i ustanova i reagensa i svih ostalih okvira. Što se tiče ovih svih tema oko kolektivnog ugovora, ja sam u stalnom kontaktu sa predsjednicom sindikata ovom izabranom gospođicom Česić i doktorom Musom, gdje smo mi dogovorili sastanak u narednom periodu da razmotrimo mogućnost jer su oni isto tako zatražili zbog povećanja troškova života da razgovaramo o kolektivnom ugovoru prije nego što je on istekao. Tako da ćemo razmotriti tu opciju i ja bih samo naveo da smo mi u proteklom periodu pri razgovorima o kolektivnom ugovora povećali plaće i liječnicima i stomatolozima, ali tako i ostalo osoblje unutar domova zdravlja. Što se tiče liste lijekova, nova lista lijekova je nadopunjena i tu ima dosta novih lijekova upravo za neurološka oboljenja. Istina, bol, tegretol je griješko. S kim u ste listi, on će biti naravno u periodu vraća. Ministre, ovo što ste vi rekli, znači za ova četiri aneksa kod domova zdravlja, evo već je prošlo 6 mjeseci, ali godine vidimo kakvo je stanje. Tako, to je točno tamo u tim aneksima ugovore piše, znači da je to zbog povećanja troškova za obavljanje zdravstvene usluga iz primarne i dijela specijalističkog konzultativne zaštite. To je jedna stvar. Druga stvar je, ajmo se vratiti na prvi rebalans sa 54 i nešto na 57.587. Gdje kaže da je vreda primarno zdravstvenu zaštitu prebačeno 500.000 maraka, da je kreću za bolnicu Mostar 760 i da kaže da je to isključivo od potpisivanja kolektivnog ugovora sa poslodavcem i radnicima, jedan i drugo kolektivnog ugovora sa poslodavcem i doktorima medicine i stomatologije. To nam piše u tom rebalansu. Mi ste im svojili na vladi i mi ga dobili na znanje, da slušite ovdje, i vi na vladi ga svojili 16.12. da ti 500.000 maraka. Posle, ovi aneksi ugovori su ovako kako sam vam prošla. Znam ja da su bili ti veći troškovi, ali Zavod zdravstvenog osiguranja je u 7. mjesecu prošle godine, a po ugovoru o dodjeli, znači ugovora za pružanje zdravstvenih usluga, znači domovi zdravlja su dužni podnositi izvješće polugodišnje o pruženim zdravstvenim uslogama i na kraju godišnje, oni su predvodnjali godišnje izvješće, a to godišnje izvješće nije uopće standardizirano, znači to su naravno, on ovih napisao onako, oni onako, i recimo domovi zdravlja nisu ispostavili bilo kakvu fakturu, koje su usluge obavili za ih 290.000 maraka. Za razliku od kliničke bolnice Mostar, sveučilišne kliničke bolnice, koja ispostavlja mjesečne fakture, gdje mi plaćamo paušalno, tu smo nekako, 21 milijuna maraka je prebačeno
prošle godine bolnice Mostar se zavala nešto manje, plus nešto sa vlade, tu je to. Tu je to. Ovdje sam vam rekao malo prije pri vas, da bilo je riječ, ja sam spominjao prije tri sedmice skupštine ovdje, očekali na magnet, na neka maligna odeljenja, spomenuo se čak možda sam ovdje svojih imena ljudi, ali rekao sam šta je i kako, koliko se čeka na te pretrage, pa se ide privatno, pa se podnosi zahtjev. Nek nam bude primjer Zavod za zdravstveno osiguranje Tuzla. Potpisan ugovor sa Plavom klinikom, posljedan sam i Kujurovića, posljedan sa Emirom Kabelom. Znači, prvu kliniku gdje ima mjesto gdje se snima, divu se. Ima i cijenu. Znači, prvi klinika sa ovom cendencic. Znači, magnet koljena, magnet vrašne kraje, 200 mara. Ima i cijenu. Znači, trebamo je dogovarati da vidimo. Znači, da bi imačkih sredstava, znači, mi moramo sve raditi da bi bilo bolje korisniku zdravstvenog usluga, ministra. A ne da imamo pravi barijere. Ne, mislim, ljudi, svi su napravili, ja znam, svi su napravili, ako ne možemo pomoći čeka, svi su napravili to privatno. Pa je neko ima spoznaje, pa je podbio zahtjev, zavod, pa je to i refundiran, pa zato tamo na poziciji doktor te pomoći. Ja pa budem na bolnica, opravdano, neopravdano. Vjerojatno se zdravstvo obraća i svi oni kojima su potrebni, nije niko ovdje da se tamo. Znači, rekao sam ovdje, imamo, znači, te povećavanje troškova, a tamo vam piše popisivanje kolektivnih ugovora. Znači, malo su rasprave, znači se ko piše, ko to samo napiše, misle da to neće niko pročitati i tako dalje. Evo, ministre, spravio sam spravio, ja sam rekao da po prilično dobro poznaje na toj strani, da po prilično, ne za pet, ali za tri kursi, ne to je kursina, tri kursi, da imaš ti se spogane, stanje odrastaš, ali mislim da je to dovoljno u momentu da riješimo neke stvari, ali kolektivni ugovor, kažem, moramo znati od svega šta dobivamo pravo. Možemo se prevesti, ali nemaš na to. Na tisećno. Hvala da ste Čevišić. Što se tiče magnete iz učilišne kliničke bolnice, koje je taj isti magnet bio pokvaren van sustava i veće su liste čekanja. Tako da je Zavod zdravstvenog osiguranja refundirana sva sredstva za hitne i onkološke bolesnike za taj magnet koji podnesu zahtjev prema Zavodu zdravstvenog osiguranja. Zavod zdravstvenog osiguranja razmatra tu mogućnost da se sklopi određeni ugovor